taj dar ostaje namijenjen svima koji su ne samo firmani, nego koji su kršteni. Jer Isus je rekao, ovce moje poznaju moj glas i idu za mnom, je li tako? Za pastire se podrazumijeva, ali ovce isto poznaju njegov glas i idu za mnom. Ako smo mi njegove ovce, onda bi trebali poznavati njegov glas, prepoznat ga i slijediti ga. Ako ne poznamo njegov glas, glas dobrog pastira, i ne slijedimo ga, onda to nije njegov problem, nego naš problem. To ne znači da nam on ne govori. Isus nije rekao, ovce čuju moj glas, nego ovce prepoznaju moj glas. Što je htio reći da ja govorim svim svojim ovcama, ali neke prepoznaju taj glas, a neke ga ne prepoznaju. Kako bi to bio Bog kad bi nekima govorio, a nekima ne bi? Kad bi neke upozoravao, blagoslivio, a druge ne bi, a sve nas jednako ljubi. Znači, Bog nam svima govori, samo neki od nas želimo čuti njegov glas, a neki ne žele. Neki su naučeni prepoznati taj glas, a neki nisu. Sveto pismo prepuno primjera, nije samo taj o Samaritanki koja je spominju, pa sad smo imali božićno vrijeme, kako su, recimo, tri mudraca spoznala da se ne treba vratiti k Jeruzalem i da ne trebaju reći Herodu gdje se nalazi novorođeni židovski kralj. Tako što su primili objavu u snu, je li tako? Na koji način su osnovani to primili objavu, mi to ne znamo. Možda ćemo dan saznati u nebu, ali primili su riječ spoznaje u snu. Kako je Josip saznao da ne treba odbaciti Mariju, da je to zaista dijete začeto od Duha Svetoga, kako je spoznao da treba pobjeći u Egipat, kako su se druge stvari događale. Samo imate primjer u djelima apostolskim, jedan od naših velikana vjere, koji često koristio dar spoznaje apostol Petar. Petar i Ivan su običavali svaki dan ići u hram na molitvu. I interesantno da nam kaže evanđelista da su svaki dan donosili pred Dina vrata jednog bogalja od rođenja. Jučer, prekjučer, tjedan dana prije, Petar i Ivan prolaze, bogalj je tamo. Petar i Ivan se ne zaustavljaju. Ali tog dana se Petar zaustavio i kaže, zagledao se u njega. Zašto se odjedan put zainteresirao za njega i zagledao? Zato što je dobio određenu objavu, znači dar spoznaje da Bog želi nešto učiniti s tim čovjekom. Kaže, zagledao se u njega, promatrao ga je, kad je došlo vrijeme, rekao mu je, zlata i srebra nemam, ali ono imam što ti imam, to ti dajem u ime Isusa Krista, ustani i hodaj. I znate što se dogodilo? Ništa. Tek kada je Petar uhvatio za rame i podigao, tek tada je čovjek povjerovao i ozdravio. Taj isti Petar je bio, hodao okolo, pa je među ostalog bio u Lidi, bio je u kući čovjeka koji se zvao Enej. I kad je došao kod njega, taj Enej je bio 8 godina uzet, ležao u krevetu, nepokretan, i boravići njemu u kući, jedan put se okrenuo prema njemu i rekao, Eneja, ozdravljate Isus Krist. Ustani i hodaj. Otkud to njemu? To mu je to došlo. Znači, dobio je riječ spoznaje od Duha Svetoga, tu je riječ izgovorio i tako se dogodilo ozdravljenje. Petar je recimo znao, kad je Isus pitao što ljudi govore, ko sam ja, a što vi govorite, ko sam ja, Petar je prihvatio i rekao tko je Isus. Da bi kratko nakon toga pogriješio i rekao ono što nije smio reći, pa mu Isus rekao, Sotono, odlazi od mene. Nije rekao doslovno Petru, nego je rekao onome koji mu je rekao to što je rekao. Dakle, ako govorimo o riječi spoznaje, to su informacije koje dobivamo od duha. Postoje tri vrste duha. Prvo je ljudski duh, drugo je Božji duh, a treće je žavolji duh. Znači, informacija koja dođe u naš razum od duha je određena spoznaja. E sad, mi bi trebali naučiti razlikovati što je to od mojeg ljudskog duha, što je to od Božjeg duha, a što je to od žavoljeg duha. Sve tri kombinacije su moguće i tu dolazi do istovisnih problema i zbog straha od nerazlikovanja mnogi odustaju i ne bave se s tim, iako to ne bi trebao biti nekakav veliki problem razlikovati. Zašto? Kome je taj dar potreban? Svima. Nema osobe koji taj dar nije potreban. Prvo je potreban meni samome, ako želim napredovati u svetosti, ako želim biti bolji čovjek, ako želim znati, ako želim doživjeti unutarnje isceljenje od osjećaja manje vrijednosti, krivnje, neželjenosti, odbačenosti, strahova, ako imam bilo kakvu zapreku u vjeri, ta zapreka je negdje duboko u meni. Apostol Pavao kaže u 1. Korinćanima u 2. poglavlju da duh, ljudski duh, zna sve naše tajne.
Znači, naš duh ljudski zna sve ono što nam se dogodilo od začeća do danas. Nijedna informacija mu nije promakla. Zna da li smo na začeću bili prihvaćeni, voljeni, da li smo začeti u braku, izvan braka. Zna o reakciju našeg oca, majke, sve o nama naš ljudski duh zna. Mislite da on ima neke korisne informacije o nama? Itekako ima korisne informacije koje bi nam u određenim životnim fazama mogle itekako koristiti. Ako želim biti bolji čovjek, a onda često ne vidim sam sebe, ne vidim u čemu grešim. Mnogi ljudi čine dobre, s dobrom nakonom loše stvari. Ne primjećuju da to što činim jednome ne znači da je dobro i drugome. Kao naš Zaharija, on ima, zove se isto koji je lončar Josip. On ima želju od svakoga zagrliti, dodirnuti. Neki ljudi to vole, a neki ljudi to anorganski mrze. Na to je trebalo bi znati ko to voli, ko ne voli i ne grliti svakoga do koga stigneš. A njegov duh ima tu potrebu da zagrli svakoga. Razumijete? Tu trebamo razlikovati. Ako želim biti bolji čovjek, ako zaista želim bolji čovjek, onda se moram zapitati što me sprečava da budem bolji čovjek. Što to krivo radim? Jedan duh sveti pomaže, ali pomaže nam i naš ljudski duh. Pavao kaže u poslanici Rimljanima da se njegov duh, moj duh se uveselio i slaže s Božjim zakonom. Ali vidimo u svojim udvojima neki drugi zakon koji me zarobljava u ropstvu greha. Ako se moj ljudski duh slaže veselju s Božjim zakonom, onda bi on može svašta korisno o meni reći. Kako meni osobno najčešće govori? I mnogima najčešće da spoznaje kroz snove. Sanjam određene vrste snova. Recimo, ili sanjate kada letite, ili da ste goli, a nemate se što obući, ili da padate dolje, ne možete se zaustaviti, ili da nosite nekakav teški teret i ne možete ga skinuti dolje sa sebe, ili da pucate iz puške koja umjesto okidača ima čavao ili nešto drugo. Postoje jako puno karakterističnih snova koje nam mogu govoriti o nama. Recimo, ja imam određene snove i kad te snove sanjam, točno znam što mi moj duh želi reći. Recimo, kad vozim u auto, znam kojem auto, uvijek to je crveni stari auto, i ako nema kočnice, ili nije registriran, ili nešto se događa, znam da negdje grešim. Znam da me moj duh spozorava, nešto u nečeme grešiš, zamisli se što to krivo činiš, što to krivo radiš, uđi u molitvu i onda polako spoznaš što je to krivo i to promijeniš. To je jedno upozorenje, znači duh nas upozorava. Ali vratimo se mi na, u stvari možda ćemo još nastaviti, gdje nam još to treba. Recimo supružnici, malo koji supružnici nemaju međusobnih problema. Često se nalazimo u nerešenim situacijama, pitamo se, pa kako tako može biti glupa? Kako to ne shvaća? Ili kako može biti tako blesav? Pa zašto mi ne kaže ono što ja želim čuti? Postoje konflikti u komunikaciji, razne nekakve druge stvari koje nas čine nesretnim u braku. Tu bi nam duh sveti ili duh ljudski čak pomogao jako puno pomoći. Naš ljudski duh zna o čemu je problem u nama, a duh Božji zna o čemu je problem u našem supružniku i kad bi nam to rekao, stvari bi mogle biti potpuno drugačije. Moglo bi se jako jednostavno riješiti veliki problem. Isto tako odnos roditelja prema djeci. Često ne znamo što se događa s našom djecom, što oni stvari žele, sve smo im dali, sve smo pokušali, a ne znamo što ga muči, što još da učinim. Ali duh Božji zna. I duh Božji itekako je zainteresiran za našu djecu i itekako je zainteresiran da vam pokaže kako da odgojimo tu djecu i on će nam drage volje pokazati na jednom od njegovih načina kroz riječ spoznaje što treba učiniti, kako se treba pomoliti. Pogotovo kad se nađemo u teškim situacijama, on zna što treba reći. Isto tako to važno kad trebamo utjehu. Ponekad smo u strašnim situacijama gdje nam treba silno Božja utjeha. I Bog nam kroz riječ spoznaje da je utjehu. Gdje vam treba još dar spoznaje? Silno vam treba kod zaštite. Znate, Bog ne može nekoga spriječiti da vas pokrade. Bog ne može nekoga spriječiti da vas ubije. Bog ne može nikoga spriječiti da vas prevara. Bog je zabranio takve stvari. Ja sam rekao, to se ne smije, ali daje svakome od nas slobodu volju i on neće zaustaviti psovača da psuje, lopova da krade, ubojice da ubija. Jer ako će jednoga zaustaviti, onda mora zaustaviti sve. A kako nam može pomoći? Može nas upozoriti da ne ulazimo u nešto, da ne idemo negdje, da se pazimo nečega, nekoga. Znači, on nas upozorava kroz taj dar spoznaje, samo kad bi znali slušati ta upozorenja, da izbjegnemo zlo koje bi nam se inače dogodilo. Ako mi ne znamo čuti taj glas, često puta optužujemo Boga da je on kriv što nam se to dogodilo, a upozorava nas je nebrojeno puta na različite načine. Ali on je na kraju ostao kriv da nije ništa učinio. Taj dar je vrlo koristan na različitim službama, pogotovo u jednoj svećeničkoj službi, propovjedničkoj službi. Kad se spremam da nešto propovjedam, onda koristim taj dar. Onda pitam Duša Sveti, tamo će biti ljudi za koje ne znam ko će biti.
Što želiš da im rečeš? Koje primjere da upotrebim? O čemu da govorim? I onda mi on kroz dar spoznaje prokvara što bih ja trebao govoriti. Da ljudi čuju, da ljudi imaju toga koristi. Kad sam već ostavio svoju obitelj, kad sam već došao tu, potrošio svoje vrijeme, da bude korisno. Ne želim biti popularan, nego želim biti koristan. A samo i Duh Sveti može reći na koji ću način biti koristan. Rekao sam u svećeničkoj službi, to je vrlo, vrlo interesantno, baš kod ispovjedi recimo. Postoje mnogi sveti ispovjednici koji su imali dar čitanja ljudskih srca, a ja mislim da to ima svaki svećenik, svaki ispovjednik. Svakome Bog na jednak način govori, ali nisu svi baš razumjeli, prepoznali taj način i zato kad ne koriste, ja sam mnogima govorio i neki su to shvatili, prihvatili i postalo je to korisno. Kod ljudi koji se bave dušebrižništvom, razgovorima s ljudima ili molitvo za druge ljude, to može biti itekako korisno. Princip je uvijek taj da koristimo ljudsko znanje, ljudske sposobnosti, liječnike, psihijatre, sve što god je Bog dao, naše vlastito iskustvo, ali ako to nije dostatno, onda se možemo osloniti na Duha Svetoga. Ili, ako smo sve svoje ljudsko znanje upotrijebili, kakav god specijalista bili u određenom polju, možda bi još uvijek kao kršćani trebali se zapitati, Duša Sveti, imaš li ti što za nadodati? Ponekad on ima nešto vrlo važno za nadodati. Nikad nemojmo se samo osloniti na svoje ljudsko znanje koje je itekako potrebno i njega trebamo uvažavati. Bog je stvorio liječnika, Bog je stvorio psihijatra, psihologa, itekako oni dobro znaju svoj posao, ali ponekad Duh Sveti može pomoći tamo gdje nije dovoljna ljudska pomoć. Dakle, taj dar je itekako potreban crkvi, Bog ga daje u izobilju, ali zbog toga što je ponekad teško prepoznativ i može se na neki način zloupotrijebiti, mnogi ga se boja, a ne bi se trebali bojati. Ja sam u svi od ozgled to detaljno opisao kako se može izbjeći, kako se u stvari može prepoznati što je od Božeg, što je od đavolskog duha, a što je ljudskog duha. Ljudski duh, ako se uz veselju slaže s Božim zakonom, je vrlo sličan Božem duh. Ja ću poslije moliti za vas i recimo da dobijem informaciju da je među vama neka osoba koja ima takav problem. Ja bi to mogao saznati po svojem ljudskom duhu, a mogao bi saznati po Božem duhu. Kako će razlikovati da li je to moj ljudski duh i da li je Boži duh? Ako je moj ljudski duh, saznao sam informaciju. To znači, recimo da je među vama osoba koju su odrezali pol lijevog plućnog krila, to moj duh može znati. Ali ako sam to primio od duha, ja ću moliti Bože, molim te, ozdravi tu osobu. Ali ako mi Duh Sveti kaže, gle, među nama je takva osoba i ja je sada ozdravljam, onda ću reći Gospodin ozdravlja takvu i takvu osobu i to će se onda i dogoditi. Postoji mala sitna razlika da li je od mojeg duha ili je od Božeg duha. Kad primimo određenu informaciju od Božeg duha ili od svojeg ljudskog duha, da ne govorimo o đavoljem duhu, potreban je još jedan dar, a to je dar mudrosti. To ne znači ako sam primio informaciju da mi treba odmah biti na ustima i da trebam odmah reći. Recimo, molim se za nekoga i vidim da je opsjednut, da ima nekog jakog zlog duha u sebi. Sigurno ne bi bilo nikako pametno reći mu, čuj stari, ti si opsjednut, nastradao si. A on pojma nema što su zli duhovi, što su znači opsjednuće i može, idi ti doma pa ko zna kako će se izvući, mi ti ne možemo pomoći. To ne bi bilo nimalo lukavo. Ne bi bilo nimalo pametno govoriti informacije koje ne treba. Znači, treba nam tu duh mudrosti. Uvijek nam potreba mudrosti. Vidite, na Kristu smo dobili dar znanja, ali smo dobili i dar mudrosti. Ako imate znanja, ako ga ne upotrebite mudro, imat ćete problema i Bog vam neće više govoriti. Da bi taj dar spoznaje bio aktivan u našim životima, moramo imati takvo srce koje ga neće zloupotrijebiti. Znači, koje ga neće na krivi način upotrebljavati, s kojim nećemo napraviti više zla nego koristi. Stoga naše srce mora biti čisto pred Bogom, mora biti dobro namjerno i onda će nam Bog zaista upuniti dati taj dar, ako ga upotrebimo na pravi način. A uvijek se može upotrebiti na pravi način. E sad, napisao sam se neke šalabate što nikad u životu ne radim i to me uvijek zbunjuje. Kako razlikovati na izgled nešto što je vrlo slično? Mnogi ljudi koji se počnu baviti duhovnošću teško mogu razlikovati i kako se kaže zglajzaju, jer pripisuju nešto Božjem duhu što dolazi od njihovog ljudskog duha. Bilo to bilo koja vrsta informacija, ljudi čak pišu pjesmice, primaju poruke od Duha Svetoga, od Majčice Božje, od ovoga, od onoga.
na kraju to počinje sa ljudskim duhom, a završava s đavoljim duhom i donosi jako puno štete koristi. Ali ti su tako uporni da, nažalost, i oni koji imaju pravi duh, zbog njih niko im više ne vjeruje. Stvar je vrlo slična, ali to je isto kao dva blizanca. Ja imam brata blizanca i kad smo bili mlađi, niko nas živ nije mogao razlikovati, čak ni rođeni otac. Moj stariji brat kaže da nas je razlikovao jedino kad bi bili pijani. Nekad jesmo volili si malo popit, kaže jedan se plako, a drugome su samo sline tekle. Pa se znao ko je. Ovo je mala šala. Tako da vidite, nisu se svi rodili sveti, neki su to postali poslije. Mala šala. Uglavnom, ako smo se jednako obukli, jednako izgledali, čak i jednaki glas imamo, gotovo nas je bilo teško prepoznati. Ali mama, braća, mogli su nas prepoznati 100 metara bez ikakvih problema. Zašto? Zato što smo imali drugi način hodanja, druge gegove. Jednostavno bila sitnica koje su iskazivale drukčiji karakter. Mi jesmo blizanci, ali nemamo isti karakter. A karakter se prepoznaje po mnogo čemu, ne samo po riječima, nego po mnogo čemu. I kad ste navikli živjeti s blizancima, možete ih bez ikakvih problema razlikovati. Ista stvar je između ljudskog duha i Božeg duha. Razlikujemo se po karakteru i taj se karakter može prepoznati. Postoje neke stvari kod razlikovanja koje nam mogu dati određene smjernice. Recimo, Božji duh je uvijek pozitivan, nikad negativan. Ako i na nešto upozorava, on će reći to na takav način da osoba koja to čuje, shvati i prihvati. Božji duh nikad ne prisiljava. On ti nikad neće reći, ako ne odeš u čast i sestre, nastradat ćeš, bit ćeš nesretan cijeli život. To kaže đavo i to kaže ljudski duh. Božji duh uvijek poštuje našu slobodu u svemu. On nas potiče, on nas obavještava, on daje spoznaje, ali nikad nas ni na što ne prisiljava. Zapamtite, kad dođe prisila, ona nije od Božjeg duha nikako, bilo koja vrsta prisile. Bog nam uvijek daje vremena da prihvatimo. Ako je to Božji duh, on zna kakvi smo mi ljudi, koji smo slabi ljudi i on zna da će nam trebati ponekad 6 mjeseci naprijed govoriti da bi konačno to prihvatilo na što govori. On zna da ćemo prvi put nećemo prihvatiti, pa ni drugi put, ni treći put, tek 10. put ćemo prihvatiti. On je upravo, on nas voli kao otac svoje dijete i on će nas stalno poticati. To se najčešće događa kad neko prima poziv za redovništvo ili svećeništvo. Baš na taj način Duh Sveti polako potiče, privlači, nikako ne prisiljava. Dok đavolji duh uvijek prisiljava, ucjenjuje, ne daje ti pravo izbora, mora biti tako i nekako drukčije. To su nekakve osnovne smjernice, iako bi se to trebalo naučiti preko razlikovanja duha. Ja sad ne bih htio tu previše trošiti vremena, jer to piše sve u Sili odozgor. Tako će prodati više knjiga, tako? Ne radi toga, nego zaista je to tema koja je široka. Mi možemo taj dar upotrijebiti uvijek na način da ne pogrešimo. Jednostavno, ako primim informacije za koju sumnjam da bi mogla doći od Božjega duha, zašto ne bi to provjerio? Na način koji neće donijeti nikakvu štetu. Recimo, ispričat ću to kako ja to govorim, ima nekim svojim prijateljima, svećenicima, kako Bog svećeniku progovara na osnovnih 5 osnovnih načina za vrijeme ispovjedi. Najčešći. Prva stvar je, recimo, ako uđeš to svoje srce i zapitati se Duše Sveti, imaš li mi što za reći, najčešći je način na koji Duša ti govori kroz riječ spoznaje upravo riječ. Dođe vam u misli riječ. Recimo, krivokletstvo. I sad, što dalje, ne imaš samo tu riječ. Ali ti možeš pitati osobu, recimo, kad bi ja nisam svećenik koji ispovjedam, ali razgovaram sa ljudima koji traže duhovnu pomoć, ja bi ga pitao, jesi li kad bio u situaciji da se krivo zakuneš, neki na sudu ili bilo kojoj drugoj situaciji u svojoj prošlosti. I kad postavite to pitanje, osoba se može jako iznenaditi da je nešto zaboravila, da nije ispovjetila, da se nije pokajala i može biti pun pogodak. Ponekad se dogodi da osoba kaže ne sjećam se toga. Kad počnete dalje moliti, Bog će vam dati možda da je to njegov otac učinio ili neko učinio na njegovu štetu. Trebate dalje moliti. Znači, ne znači ako osoba nije prepoznala da ste vi fulali. Ali ako ste fulali, nije veliki problem. Ako ste si samo zamislili. Neće se dogoditi nikakva šteta. Ali bi se dogodila šteta da to niste rekli. Jer to je možda strahovito važna informacija. Pogotovo na ispovjedi. Recimo, može vam doći za vrijeme molitve za nekoga abortus.
imate 16-godišnju curu pred sobom, došla je s mamom i vi molite za curu i Duh Sveti vam kaže abortus. Što ćete u toj situaciji napraviti? Da li ćete pred mamom manom pitati, cura, jesi ti već napravila koji je abortus? To ne bi bilo pametno, ali tako? Znači, treba se pomoliti za Božju mudrost što s tom informacijom napraviti. A ta informacija može biti ključna. Znači, pravi dušobrižnik će razgovarati na samo s tom curom i vidjeti što se tu zapravo dogodilo ako Duh Sveti ne da ostale informacije i može se spasiti život toj mladoj djevojci, potpuno preusmjeriti život kroz tu jednu riječ koja je naprimljena. Znači, prvi način je da čujemo određenu riječ. Već tu napominjem jedan sistem koji trebamo primjenjivati. Ako dobijem bilo kakvu objavu koja dolazi od Duha Božega, prvi znak je da je to Duha Božega je sumnja. Ako nema sumnja, trebate sumnjati da li od njega zbog čega. Što je sumnja? Što to znači sumnjati? Sumnja prvenstveno znači informacija koju do sad nisam imao. Kad primim neku informaciju, onda ona ulazi u moju podsvijest i moja podsvijest radi kao kompjuter, pokušava tu informaciju spojiti s nečim. I ako ja tu informaciju nisam imao, onda je došla od nekud, nije došla od mene. Ako sam se molio Bogu, ako sam bio u Božjoj prisutnosti, ako sam pod pomazanjem Duha Svetoga, onda najvjerojatnije nije došla od đavola, nego je došla od Duha Božjega. Znači, prva stvar, da uvijek pričekam, da li će mi doći sumnja. Ako nema sumnje, onda moguće da je informacija došla od mojega duha ili došla od đavoljeg duha. Ali kad je Božji duh u pitanju, gotovo uvijek sumnja, zato što koja mi pokazuje da je to informacija koja nije došla od mene. Znači, prvi način na koji nam Bog govori je riječ. Drugi način na koji nam govori je slika. Ponekad imate, zatvorite svoje oči, kad pita se Bože, Duši Sveti, imaš što za reći, sliku. Nejasna slika. To može biti potpuno nejasna slika da ništa ne vidite, ali imate dojam da se nešto nalazi u toj slici. A može biti slika kao vizija, kao stvarni događaj, kao da gledate na televiziji. Uopće nije važna kvaliteta slike, važno je da znate što je na slici. I to je što na slici vidite informaciju koja bi je prva, najvažnija bila. U cijeloj slici vidite neku prvu informaciju i dobili ste tu informaciju i onda razmislite što ćete s njom napraviti. Recimo, imate sliku svećenik da ima sliku saobraćajke u kojoj je čovjek ispao i leži dole i vidi da je čovjek pijan. Što bi dobar svećenik pitao tog penitenta koji se došao ispovijediti? Da li vi možda vozite kad pod čusom? To je veliki grijeh. Čovjek bi se znati da ga nikad u životu nije vidio. Ali Duh Sveti može na taj način upozoriti čovjeka da to više ne čini, jer Duh Sveti vidio da će mu se dogoditi u budućnosti nekako veliko zlo. Zato je bilo važno to spriječiti, jer će nemoj voziti, jer će ti se dogoditi neko veliko zlo ako ćeš voziti pijan. Znači, na taj način Duh Sveti nam može progovoriti kroz slike koje mogu biti najrazličitijeg sadržaja. Moramo ići dalje. Možemo, kad molimo za nekoga, da li služimo, da li svećenik, da li mi kad služimo nekome drugome, da li molim za svoje dijete, za svojih supružnika, iznada osjetiti nekako raspoloženje, tugu, bol, žalost, krivnju, nešto što će mi pokazati kako se osjeća ta druga osoba. Znači, Duh Sveti mi može dati da se točno tako osjećam kao što se osjeća ta osoba. Ili mogu iznada osjetiti bol u desnom bubregu, iznada je počne strašno boli desni bubreg. Ja ću staviti svoju ruku na desni bubreg te osobe i tako dugo moliti dok mi bol ne prestane. I mogu biti onda siguran da je Bog čuo moju molitvu. Znači, to je vrlo jednostavan način kako nam Duh Sveti može pokazati što se događa sa osobom koju želimo da joj Bog pomogne. Na taj način da osjetimo iznad njezino raspoloženje, način na koji se osjeća možda čak i strah, bol na određenim mjestima i to nam može biti siguran znak što se to događa. Sljedeći, vrlo česti način je podsjećanje. Duh Sveti nas podsjeća. Isus je rekao svojim učenicima da se ne trebaju bojati, da će ih Duh Sveti podsjetiti na sve ono što im je on govorio. I zaista on djeluje vrlo često kroz podsjećanje. Recimo, svećenik na ispovjedi ispovjeda i kad je on završio, pita Duh Sveti ima li još to i odjedanput se sjeti svoje susjede koja 20 godina nije razgovarala sa svojom majkom. I što ga košta da pita tu ženu ili tog čovjeka koji je došao na ispovjed, da li vi imate razrešen odnos sa svojom majkom, razgovarate li svojom majkom? I zamislite iznenađenje kad ta osoba kaže ne, već 20 godina ne razgovaram sa svojom majkom. A kako mislite dobiti odrešenje? Ako vi njoj niste oprostili, kako mislite će vam Bog
Ali budući da je Bog to progovorio, jer ta osoba zna da svećenik to nikako nije mogao znati, to može promijeniti srce te osobe. Može se pokajati, može silno oprostiti, jer Duh Sveti uđe kroz tu riječ koju je rekao, jer osoba zna da joj nije progovorio čovjek, nego je progovorio Bog. Znači, kad nas, može nas Duh Sveti podsjetiti na neku situaciju, na neku osobu koja nam je po bilo čemu karakteristična. I kad vidimo po čemu nam je ta situacija ili osoba karakteristična, onda možemo spojiti tu osobu ili situaciju za koju molimo baš po tome i provjeriti da li se radi o tome. I najčešće je to. Prilično jednostavno, ali učinkovito. Zašto se Bog koristi tako jednostavnim stvarima? Zato što govori jednostavnim ljudima. Zato što smo mi mali jednostavni ljudi. Dalje, Sveto pismo. Kad čitamo riječ Božju, ponekad nam se oči zaostave na recima na koji nam se inače ne zaostave. I znamo da nam je Bog nešto progovorio. I moramo se pitati što. I vrlo često, nakon kratkog vremena, znamo što nam je rekao. Ponekad moramo duže razmišljati, ali ponekad je to vrlo kratka informacija koja nam može reći što nam Duh Sveti želi reći. Već sam rekao, kome Duh Sveti može reći? Onome ko želi čuti. Ako ne želiš čuti, on ti neće moći reći. Znači, to su tih pet osnovnih načina na koji nam Duh Sveti govori, osim tu još dolaze snovi. Znači, vjerojatno veličasni neće imati snove za vrijeme ispovjedi, niti dušobrižnik za vrijeme dušobrižništva, ali ako se bavite jednom osobom duže vrijeme, onda vam Bog može dati snove za tu osobu da vas upozori što i kako učiniti, kakvu korist od svega toga imati. U svojem životu sam imao jako puno dodira sa tom riječi spoznaje i primijetio sam da ona ima strahovitu moć. Svi smo mi ljudi željni toga da nam Bog progovori. Htjeli bi imati informacije koje nisu dostupne ljudima. Koliko ljudi dolaze gatarima, vračarima, na televiziji, na radiju, javljaju se, plaćaju velike novce da bi im neko nešto rekao, neko znanje kojima nisu sami dostupni. Jer to je vrlo, vrlo za ljude atraktivno, ljude privlači, jer ljudi žele čuti nešto što dolazi od izvora koji nije čovjek, koji dolazi od više sile. Jer se nadaju, ako čuje nešto dobro, da će se to ispuniti. Ja znam da mi svi, ili barem većina nas, znamo da ni jedan veliki čovjek, veliki svetac, ja ne znam, jednog takvog možda ima, a da nije svoje poslanje započeo upravo takvim informacijama. Majka imala snove, ili on imao djetinjstvo snove, sanjala da će biti svećenik i on je na kraju postao svećenik i postaje svećenik. Ili on imao nekakvu viziju kao djetinjstvo i su nekakve riječi bile izgovorene kroz anđela, kroz neku drugu osobu, kroz san, koje su se na kraju i obistinile. Mi smo svi želimo čuti te riječi. Kao djeca silno čeznom za tim riječima. Riječi koje su nam izgovorili naši roditelji, otac i majka, koje su bile pozitivne, prate nas, vode naš čitav život. Ali ima i oni drugi koji su nam izgovorili, nikad od tebe ništa neće biti, ti ćeš biti bitanga cijeli život, niš korist, propalica, uvijek ćeš biti sirotinja, nikad se ti nećeš udati, bolje da nikad nemaš djecu i mnoge druge stvari koje smo čuli su nas zacementirale, osudile da trpimo čitav život radi tih riječi. Riječi imaju strahovitu moć. I baš zato ta riječ spoznaje isto ima moć. Po riječi je sve nastalo, vjerujte mi da sam znao se sam zabezeknuti kako su se ozdravljenja i oslobođenja događala kroz riječ spoznaje. Ja ne znam zbog čega većina ljudi misli da će ozdraviti ako se na njih položi ruke, tako vrijeđeno mišljenje, iako se mnogo veća ozdravljenja događaju baš kroz riječ spoznaje. Bar u Hrvatskom, mislim da i šire. Ljudi koji su bili na takvoj molitvi doživjeli su veća ozdravljenja nego oni koji su išli na polaganje ruku. Interesantno. Zašto? Zato što kad čuješ riječ koju izgovori onaj koji moli po riječi spoznaje, onaj koji je čuo, na koga se odnosi, zna da mu je Bog rekao. Ti na neki određeni način znaš to je Bog progovorio tebi. Što to znači? To znači da ti nisi broj, zrnce pjeska. Da ti si neko kome se svemogući Bog upravo sada obratio. Obratio ti se da ti nešto dobro kaže, da ti nešto dobro učini. Ti si sada glavna faca ovdje, a možda i šire. Svačaš u čitavom svojem biću da te Bog ljubi i sve postaje drugčije. Nije li to nevjerojatno zgodna stvar kada se to govori? Neki ljudi u tom momentu dožive potvrdu
na različite načine. Recimo, najčešće kad molimo po riječi daru spoznaje, da osoba na koju se to odnosi osjeti toplinu, strašnu vrućinu. Sad to nije problem jer je prilično toplo, ali kad vam se temperatura podigne za 10 stupnjeva, onda znaš da to nije bilo baš od susjeda ili od grijanja, nego od nečega drugoga. Isto tako može biti iznadna hladnoća, može biti bol, mogu biti struja po čitavom tijelu. To su najčešći. Ali može ti se dogoditi da si upravo razmišljao o nečemu i čuješ te riječi kako je neko iza tebe ponovio. I da si u trenutku kad je izgovoreno ono što se tebe tiče, imao određenu viziju ili duhovni doživljaj. Tako mi znaju doći ljudi poslije molitve i kažu, jesam li si ja to sam zamislio, vidio sam Isusa kako je stao ispred mene i kako stavio ruke i rekao daj mi, jesam li si ja to zamislio. I to baš u trenutku kad si ti za to molio. Rekao sam, jednostavno možemo provjeriti, pokušaj ponovno. Ako možeš to opet napraviti takvu viziju, onda si sigurno bio ti. Ako ne možeš, onda možeš pretpostaviti da je bio Bog. Da je bio Bog. Vrlo često je to znak, probajte ponoviti ono što vam se dogodilo. Ako možete ponoviti, onda postoji velika šansa da je to bilo od vašeg duha. Ali ako ne možete ponoviti, onda bi to moglo biti od Božjeg duha. Kad primite potvrdu da se to događa vama, to ne znači da je to gotovo. Kod nekih je, kod nekih nije. To samo znači da je Bog čuo, prihvatio i ispunio tvoju molitvu. Znači, Bog je uzeo tvoj problem na sebe i on će ga riješiti na najbolji mogući način, u najbolje moguće vrijeme. To može biti odmah, a može potrajati ponekad i nekoliko godina. Ti si primio, kao žena koja začme dijete u sebe, tu spoznao da je Bog čuo, prihvatio tvoju molitvu i pitanje je vremena kad će se dogoditi ono što se treba dogoditi. Ali dobro slušajte, ponekad mi molimo za ozdravljenje, ali Bog ne smatra da je ozdravljenje najbolja moguća stvar. Ponekad je to sasvim drugo. Ja se sjećam na jednom karmanskom susretu, ne znam koje je to dvorane bilo, ja sam rekao po daru spoznanje, među nama je jedna ženska osoba koja je došla moliti za svoju kolegicu koja je teško bolesna od raka pred smrt. I rekao sam, idi doma, Isus je s njom. I ona je osjetila u tom momentu potvrdu, jer sila Božja došla na nju i osjetila silnu prisutnost Duha Svetoga na sebi. I bila je sva sretna jer ju je Bog ozdravio. Ja nisam rekao da je Bog ozdravio. Ja sam samo rekao, Isus je sada kod nje. I kad je došla doma priča, ona je posle svjedočila to, kaže da sam čekao da me nazove, da je zdrava. Jedan dan ne zove, drugi dan ne zove, treći dan ne zove. I sad mi je bilo to malo sumnjivo, kako sam osjetila toliko silnu Božju ljubav. Bio sam siguran da je Bog ozdravio, a ona se ne javlja. I sad je sada razočarana, ode kod nje i pita što se dogodilo. A moja, kaže, kolegica presretna. Pa pita, što ti se dogodilo? Pa ti si bila do sad tri dana, kaže. Pa čekala sam da mi se javiš da si uzdravila. Pa nisam uzdravila. Pa onda što si tako vesila? Pa kad ste vi tamo molili, ja sam molila s vama i Isus je došao tu k meni. I pokazao mi je nebo i pokazao mi je moj budući život. I pitao mi je da biram, hoću li sada nebo ili hoću li još živjeti. I ja sam odabrala nebo, nebo i toliko sam silno sretan da jedva čekam i znam da ću vrlo brzo otići u nebo. I ona je bila presretna zbog toga. Prema tome, nije uvijek život najbolje rješenje. Sjećam se kad smo, uvijek pričam, uvijek ima ljudi koji nisu čuli. Jedan mladi bračni par, dečko u našoj zajednici, dečko je dobio rak i već je bio u Zagrebu u bolnici pred krajem i mi smo molili postele za njega i dobili smo spoznali da je Isus s njime u bolnici. Rekli smo, Isus je sada s njime u bolnici i on će nešto učiniti. I mladenka zaručnica je otišla kod njega, drugi dan, sva vesela, Isus ga ozdravio i on je bio jako vesel i rekao, moram ti nešto reći. Što? Isus je bio išto tu sa mnom, ali odlučio sam da neću živjeti, nego da ću umjeti. Zašto? Pokazao mi je isto tako moj budući život i pokazao mi je nebo. I pitao mi je što želiš. Ja tebe volim i znam ti me ne voliš, ali jednostavno nisam mogao drugo izabrati. Sad ima tu jedan među nama baš čovjek, kad sam to njemu ispričao, on je rekao, ja znam šta mu je još pokazao. Rekao, što? Pokazao mi je kako će mu žena izgledati 40 godina. Vjerojatno nije. Bilo je dovoljno da vam pokaže kako nebo izgleda. Tako kad molimo za određene bolesnike, onda molimo za bolesnike, ne molimo za ozdravljenje.
U velikoj većini slučajeva ozdravljenja je bolja kombinacija. Ali ponekad Bog ima i nešto bolje ozdravljenja. I ako ti Bog to da, kome je Bog to dao, ti su svi ljudi umrli u radosti. Ako je Bog nekome dao trpljenje, ja sam sreo samo nekoliko ljudi u svojem životu. Nekoliko ljudi koji imaju karizmu trpljenja. Oni se toga ne bi ni po čemu odrekli. Kad su u trpljenju osjećaju silnu Božju ljubav i prisutnost. Kad ne imaju trpljenje, osjećaju kao da je Bog negdje drugdje, kao da ih je napustio. Ali jako malo ljudi sam tako sreo. Koji se ne bi nikad toga odrekli. A ima oni koji kažu da trpe po Božoj volji, ali dali bi vlastitu kožu samo da ozdrave. Nema tih novaca koje ne bi platili samo da ozdrave. Bog po daru spoznaje pomaže i u situacijama kad trebamo i neke druge usluge, ne samo zdravlje, kad trebamo novce, kad trebamo bilo što drugo. A kaže, jedna od osnovnih stvari, jedna od osnovnih funkcija tog dara je ako želimo činiti dobro u svojem životu i životima drugih. To je uvjet. Ako želimo. I ako želimo biti s tim darom pošteni, ako ga nećemo zloupotrijebiti, ako ćemo biti mudri, dobro raspolagati s tim darom, onda će nam Bog dati razvijati i razvijati. S početak je uvijek težak, sjećam se pred 20 godina na jednom molitvi, kako sam iznenada osjetio riječ u svojem srcu i nisam se usudio reći taj put. Drugi put sam opet dobio tu istu riječ i onda sam rekao, pa možda ako neko ima tu takav nekakav problem, možda će ga Bog ozdraviti, da moje iznadženje je. I tako je to počelo, jedna riječ, dvije, tri, pet riječi, da bi se na kraju to razlo, prekrasan dar. I ponavljam da svako to od nas ima. Kakav bi to bio Bog koji bi govorio samo svecima? Kako će postati sveci ako im neće pomoći? Kako ćemo postati bolji ljudi ako nam Bog neće govoriti? Ako nas, naši roditelji nisu napravili dobrim ljudima, boljim ljudima, ako nam nisu govorili da smo dobri, da smo vrijedni, da smo lijepi, da smo dragi, da smo pametni, ono što bi djeca trebala slušati od svojih roditelja, ako smo slušali nešto drugo, kako ćemo biti takvi ljudi? Ko će nas učiniti takvim ljudima? Ali postoji drugi Otac, Otac Nebeski, koji je spreman prihvatiti izazov i koji nam je spreman govoriti svoje riječi kroz čitav život. Riječi koje će nam dati utjehu, koje će nam dati nadu, koje će nam dati vjeru, koje će polako mijenjati naše srce u bolje ljude. Pitanje je, osnovno pitanje, da li ja želim biti bolji čovjek. Ja ću uvijek u svakom svojem predavanju kažem jednu te istu riječ, jednu te istu istinu. Kršćanstvo koje ne mijenja čovjeka u boljeg čovjeka nema nikakvog smisla. Kršćanstvo nije kult kojega obnašamo da bi nešto postigli. Kršćanstvo je promjena u novog čovjeka. Ako ste bili danas na misi, slušali ste čitanja, gotovo evanđelje o jagancu koji je došao oduzeti grijehe svijeta. I naš džakon je imao tako predivnu propovijed o tome, pokazao sliku kako je on jaganjac, kao nekad žrtven jarac kod Židova. Židovi su položili ruke, veliki svećenik je položio ruke na tog jarca, izgovorio riječi koje je njegov narod grešio, djela koje je njegov način grešio, i onda su tog jarca potjerali u pustinju i on je otišao s grijesima naroda. Tako Isus, kad dođemo na Euharistiju, na njega polažemo, ulazimo naše grijehe, i onda je rekao jednu stvar, to je jedini zbog čega Isus došao. Glavni razlog, jedini razlog zbog čega Isus došao je da uzme naše grijehe na sebe. Rekao sam, kako je to žalosno. Isus nije samo radi toga došao. Isus je došao da nam da Duha Svetoga. Da uzme grijehe i kako bi mogli primiti Duha Svetoga. Jer Duh Sveti nas čini novim ljudima. Iz starog nastaje novo. Do Isusa Krista samo su proroci čuli Božji glas. Ljudi su išli k prorocima da se savjetuju s Jahvom. Čak su ih zvali savjetnici. Izaija naziva Isusa savjetnik divni. Onaj koji nam daje savjete, jer se mogao savjetovati s Bogom. Drugi ljudi nisu mogli čuti Božji glas. Novost Isusa Krista, novost spasenja, novost duhova je da smo primili Duha Svetoga koji nam govori. Da ne trebamo nigdje ići, da nam Duh Sveti govori, progovara tebi osobno. Svako od nas treba čuti taj glas. Ovce moje poznaju moj glas. Mi smo ti koji bi trebali čuti Božjeg glasa, surađivati s Duhom Svetim, i Duh Sveti bi nas trebao prebržavati u nove ljude, svaki dan bolje ljude. Ako se družim s njegovom riječi, ako se iskreno kajam, ako želim biti čovjek, bolji čovjek, ako ga blagujem u Hristi, pa kako to da ne postanem bolji čovjek?
Da li je moguće ići čitav život u crkvu i uvijek biti isto gunđalo, isti strahovi, ista razočaranja, isti osjećaj krivnje, ista oholost, isti ponos, uvijek isti čovjek? Ako se družim njegovom riječi, kršćanstvo, kršćanin koji ne želi biti bolji čovjek, pogrešio je. Naše je biti da postanemo bolji ljudi. Doći će pokora, korizma u kojoj ćemo obećati upravo to. Da ćemo se pokajati, da ćemo postati bolji ljudi, da ćemo vjerovati evanđelju, obrati se. Obraćenje ili metanoja je trajni proces koji traje čitav život. Obraćenje iz starog čovjeka u novog čovjeka. A dar spoznaje u tome itekako ima ulogu. Mi ćemo sada moliti za ozdravljenje tjelesno, za one koji boluju na tijelu, kroz riječ spoznaje.